Amber Glenn. Evo Amber Glenn, još jedna predstavnica Sjedinjenih Američkih Država. A po njezinom izgledu možete vidjeti da sigurno nije zadovoljna. Da, baš sam htjela reći. I onda i ona ima ovaj
patnički izraz lica. Pa da, teško je, teško se smijati, teško je ostati sretan kad znaš da ovoga nije sve išlo po planu, ali u principu ne znam koliko naši gledatelji ovako putem televizora mogu vidjeti, ali ne, nevjerojatno brza i baš ima baš prekrasnu brzinu i guštiju je za gledat na ledu, skokovi su odlični, nisu pretjerano visoki, ali imaju daljinu, tako da stvarno ono impresivno izgledaju kad skoči. Piruete su lijepe, ulazi u piruete su stvarno bili malo onako teži i nismo ih baš vidjeli puno. Nažalost, prva kombinacija nije bila na dvije noge i trostruki Rydberger koji je bio na step out, znači izašla je na naprijed, nije uspjela, evo to je ovo, vidimo ovaj Rydberger sa izlazom na naprijed koji je trebao biti u kombinaciji jer je prije toga imala još jedan trostruki Rydberger, tako da će biti repeticija ili ponavljanje. Ali sve su to pogreške koje, nažalost, trenutno znače puno. Ovo je taj lijepi ulaz i težak ulaz u piruetu, u vinutu koji će sigurno biti nagrađen u plus bodovima. Lijepe pozicije u vinutoj pirueti. Lijepo ovo izgleda. Da, dovoljno okreta. Rijetko su cure, moram priznat, griješile u piruetama i u komponentama, ali baš evo skokovi, tehnički ovaj dio danas ne ide. Ne ide, ne ide. Možemo reći da bila je druga nakon kratkog programa, što znači da nam preostaje samo jedna natjecateljica poslije toga. A čujemo sad i ocjene. Znači, ukupan zbroj bodova kratkog i drugog kod nje iznosi 183,36 boda i trenutno je na prvom mjestu. Da, da, pretekla je Ninu Petrokinu, predstavnicu Estonije, za jedan bod i nešto, ali dolazi nam sada...